U državnom parlamentu je nakon mjeseci nerada danas bilo burno. Kolegi rukovodstva zastupničkog doma Kristijanu Šmitu je odobrio obraćanje pred parlamentarcima u četvrtak 28. oktobra. U sada već prašnjave fotelje ponovno su po Dodikovoj direktivi sjeli zastupnici iz RS-a, ali samo da bi podržali Tegeltiju u odluci o smjeni ministra Podžića. Iako bi podržali smjenu Podžića, ali i ostalih članova vijeća ministara na čelu sa Tegeltijom, na sjednici se ipak nisu pojavili lideri opozicionih stranaka iz RS-a, jer kako su naveli, žele ostati dosljedni odlukama NSRS-a. Podžić na kraju radnog dana ostaje ministar jer je za njegovu smjenu glasalo 7 zastupnika, dok je njih 20 bilo protiv, suzdržanih nije bilo. Parlamentarci iz RS-a vratili su se u klupe, a postavlja se pitanje je li Podžićeva smjena bila Dodikova povratna karta u državni parlament zbog pritiska međunarodne zajednice i dogovora u Beogradu. Usvojen je zaključak da će sjednica biti održana u četvrtak 28. ovoga mjeseca sa početkom u 12 sati, na kojoj će visoki predstavnik imati priliku da se pred zastupnicima zastupničkog doma obrati, iznese svoje viđenje aktualne političke situacije i nadamo se da će na neki način iznijeti strategiju svog daljeg rada i djelovanja u Bosni i Hercegovini. Vidjet ćemo da li će se naše kolege iz RS-a pojaviti na sjednici. Ja i ovaj put, po ko zna koji put, i pozivam da se ponašaju u skladu sa Ustavom, zakonom, poslovnikom predstavničkog doma. Njihovo pravo i obaveza je da pristupuju sjednicama predstavničkog doma. Za to primaju najveće plaće u Bosni i Hercegovini. Smatramo da trebamo da se i dalje pridržavamo odluka, odnosno zaključaka Narodne skupštine Republike Srpske. Procijenili smo da je ovo pitanje neka njihova utakmica i oni će je razigravati sada i već možda i na narednim sjednicama. Mi ćemo se ponašati principijelno, neka oni rade svoj dio posla koji su započeli, mi u tome nećemo učestvovati. Ušli bi u salu i glasali ukoliko bi na dnevnom redu bila smjena cijelog savjeta ministara Bosne i Hercegovine. Samo smjena gospodina Tegeltije, Zorana i svi ostali ministara je nešto što će nas ponukati da uđemo u ovu salu. Ne učestvujemo u donošenju odluka u zajedničkih institucija dok se pitanje nametnutog inskog zakona ne razriši. Ovo što je uradio Podžić je neuspjeh predsjedništva Bosne i Hercegovine, je neuspjeh cijelog savjeta ministara i jako je licemjerno. Ta neka vrsta kalkulacije koja se vrlo perfidno pokušava predstaviti u javnost o tobože nekoj nacionalnoj brizi. Ja mislim da je to farsa. Ja mislim da je Podžić dio jedne ekipe koja katastrofalno loše radi za Bosnu i Hercegovinu i za Republiku Srpsku i za Federaciju Bosne i Hercegovine i da treba da snose posljedice svi. Razrješenje ove situacije u kojoj se nalazimo treba da u njoj budu i ljudi koji su napravili problem, koji su uzrok nevjerovatno velike krize u kojoj se nalazi Bosna i Hercegovina. Da čak i gospodin Šmit može biti dio rješenja. Ono što je jasno da mi trenutno imamo na sceni još jednu sjednicu entiteta Federacije BiH i to je nešto što je zabrinjavajuće ovdje u BiH. Ono što me posebno brine jeste nedostatak opozicije u Federaciji BiH. Mi možemo da vidimo da i ove takozvane građanske političke partije u Federaciji BiH kao što je SDP i druge u ovom trenutku podržavaju Bakirovu ideologiju, Bakirovu politiku, politiku SDA. I ja vas pitam ovdje sve, šta je sa tim glasom razuma koji bi trebao da bude opozicija u Federaciji BiH? U bošnjačkom političkom korpusu ne postoji opozicija. Vidjeli ste da je potpredsjednik SDP-a dočekao Bakira Izetbegovića u Banja Luci. Vidjeli ste sastanak Bakira i Nermina Nikšića. A kad sjednemo mi ovdje iz opozicije s Dodikom, mi smo neki Dodikovi igrači. Razlog za donošenje ove odluke nisu ni političke prirode, nisu neslaganje sa ministrom Podžićem, već konkretna odluka koju je donio ministar Podžić. Duboko sam ubijeđen da je odluka donesena izvan ovlaštenja ministra odbrane, da predstavlja grubo kršenje zakona o odbrani i predstavlja nediplomatski odnos prema nama susjednoj državi Srbije.
Nakon odluke ministra da ostane pri svojoj odluci, donio sam odluku o razrešenju ministra odbrane. U trenutku donošenja odluke, apsolutno sam bio svjestan odnosa u parlamentarnoj skupštini i mogućnosti da parlament ne podrži moju odluku. Ali moj ključni cilj nije bio da parlament potvrdi ili ne potvrdi odluku. Moj ključni cilj jeste da svi nivoji vlasti u Bosni i Hercegovini donose odluke u skladu sa svojim ovlaštenjima i u skladu sa definisanom procedurom. Ja ću kao odgovoran čovjek reći, kad sam vidio i današnje cifre zaraženih u Republici Srbiji i u Bosni i Hercegovini, i danas, posle svega ovoga, ponovo bi donio istu odluku. Ja sam učestvovao u pisanju tog zakona i jako dobro ga poznajem i evo vrlo odgovorno kažem, nijedan stav, nijedan član zakona o odbrani Bosne i Hercegovine ministar Poždić donošenjem ove odluke nije napravio. Bolje bi bio relaksiran da sam smijenjen.